Saša Broz, veliki prijatelj Tuzle i uopšte Bosne i Hercegovine. Od kad sežu ta prijateljstva? Pa evo, ja sam veliki prijatelj Tuzle i Bosne i Hercegovine zahvaljujući Jasminu Imamoviću. Naime, čudni su nam putevi bili i na vrlo neobičan način smo se nas dvoje upoznali. Ja sam svojevremeno vodila jedno kraće vrijeme kazalište u Puli, Istarsko narodno kazalište i igrom slučaja, ne svojom krivicom i mislim prilično nepravedno, dobila sam otkaz i tim povodom sam gostovala u jednoj emisiji kod nas na televiziji. Emisiju je iz svog doma gledao Jasmin Imamović. Svidjelo mu se to što sam govorila i opće moj odnos prema teatru, svijetu, politici, društvenim događanjima, jer je bilo nekakva emisija koja je ono u širem smislu govorila o svemu. I preko zajedničkog kolege, kojeg eto i on i ja poznamo, došao do mog telefonskog broja i netom nakon emisije me nazvao i pitao da li se možemo nas dvoje naći. Mislim da je par dana prošlo, on iz Italije, a iz Pule, našli smo se u Zagrebu. Malo dalje, možda par sto metara dalje od ovog mjesta gdje nas dvije sad razgovaramo i ponudio mi je eto da dođem u Tuzlu i razgovarali smo o tome kako bi bilo lijepo da ja jednom nekad nešto tamo napravim. Kak sam došla u Tuzlu, poznala sam se i sa Milenkom Iliktarevićem, koji je tada bio ravnatelj Tuzlanskog pozorišta. Tuzlansko pozorište mi onako na prvu sjelo i dogovorila sam svoju prvu režiju. Dakle, ja sam u Tuzlu došla, u Tuzlansko pozorište, zahvaljujući Jasminu Imamoviću. Mogu reći da sam povremeni dragi gost i Jasmina i grada Tuzle i Tuzlanskog pozorišta, za koje me vežu stvarno prekrasne uspomene. Evo, kad spominjemo Tuzlansko pozorište, moramo spomenuti i Zmiz kolegu koji ste radili i koji je odlično prihvaćen kod publike. Šta vas sve to veže za ta sjećanja neka? Kako je bilo raditi to tada? Pa evo, mislim, Zmijsko leglo je bilo prva od dvije predstave, druga je bila Igrajući žrtvu, Braće Presnjakov, koje je također, mislim, fantastično uspjelo. I Zmijsko leglo je bilo naš ono prvi nekakav susret i sa Tuzlom i sa tuzlanskom publikom i sa sjajnim glumcima Tuzlanskog pozorišta. Ma bilo nam je fantastično, mislim, osjećala sam se stvarno kod doma i to je bila jedna, mislim, baš se desila nekakva kemija između tog kazališta koje je prekrasno kazalište malo, kojem je bilo potrebno ipak par kistova da je još više zablista i mislim da će se uskoro to i dogoditi, ali publika je bila divna, glumci su bili sjajni i mislim da smo otvorili još nekakva prijateljstva koja nadam se da će potrajati i vjerujem da će biti još prilike u mojoj karijeri da dođem i da radim nešto u Tuzlanskom kazalištu. Evo, radeći sve te predstave, dugo ste i boravili u Tuzli i provodili ste vrijeme u našem gradu. Kako vam se onako Tuzla kao grad, kao ljudi, svi, kako vam se svidjelo? Pa, znate što ću vam reći? Ja Tuzlu sigurno ne bi tako dobro upoznala da nisam imala odličnog domaćina. Moj domaćin je bio Jasmin, ne zato što on bio gradonačelnik Tuzle, već zato što smo mi u vrlo kratkom roku postali prijatelji. Ljude se negdje sretnu na drugu, treću, četvrtu loptu. Mislim da smo se nas dvoje negdje po nekakvom umjetničkom senzibilitetu, jer Jasmin nije samo političar, on je sasvim sigurno i umjetnik i našli smo se negdje na istoj valnoj duljini smo bili, tako da je on to svoje malo slobodnog vremena koje je imao potrudio se da me upozna sa gradom. Naravno, listajući neke stare knjige i fotografije, ja sam vidjela zapravo koliko je Tuzla narasla kao grad u jednom ipak relativno kratkom vremenu. Mislim da je Tuzla sasvim sigurno jedan mali, prekrasni europski gradić koji blista sa svim svojim i zelenim površinama. Dakle, multikulturalan u svakom pogledu, što mislim da je jako bitno. Ljudi su slobodni, slobodnog duha, vrlo pristupačni. I ono što je najbitnije, osjeti se nekakva prijateljska atmosfera, nekakvo veselje, nemam pojma. Mislim, ja sam se, evo kažem, osjećala kod doma, mislim da je to zapravo najveći kompliment nekom ko možeš dati, koji je ipak toliko daleko od svog doma da kad dođe u nekakav drugi grad vezan poslom da može reći da eto, ja ne bi kući, meni je u Tuzli stvarno bilo lijepo i svidjela mi se zapravo Jasminova briga oko tog grada, dakle briga da to sve što on napravio da nestane na tom, nego da se svaki novi njegov
njegova mogućnost neki drugi mandat, jer mislim da on već par mandata gradonačelnik Tuzle, on je imao jasne planove o tom koliko želi da se taj grad razvije i nikad nije stao. Dakle, to je opet jedan motor koji čovjeka gura dalje. Ja to isto imam negdje u svojoj profesiji, tako da mislim, briga o čovjeku u gradu se također vidi, što mislim da za nekoga koji je gradonačelnik, dakle na neki način tata ljudima koji žive u gradu, da to apsolutno drži vodu i vjerujem da će Tuzla i dalje rasti. Je li iz vašeg prijateljstva izašlo i to da ste kasnije bili promotor njegove knjige Slana zemlja? Pa ja mislim da nije samo iz prijateljstva, nego iz toga što ja doista cijenim to što Jasmin piše. Dakle, ja sam sve njegove romane pročitala, ne znam da li bi mogla sad nekoga izdvojiti, možda ipak Jelen mi je najdraži, makar Molim te zapiši nosi jedan drugi senzibilitet i otkriva, zapravo govori o Jasminu kao o velikom antifašisti. Mislim, antifašizam kao temelj jedne suvremene Europe trebao biti temelj svakog državnog uređenja. Dakle, to je stvar po meni kućnog odgoja svakog čovjeka. Jasminov roman Molim te zapiši ima taj antifašizam utkan u cijelu priču tu koja govori o nesretnoj ljubavi i mislim da je bilo nekako logično da jednom i ja budem promotor. Ja sam bila na Jasminovoj promociji romana u Zagrebu. Tad sam dobila roman, vrlo brzo sam ga pročitala, čuli smo se telefonom i nakon što je čuo moju impresiju o romanu, rekao je pa sve to jako lijepo, bili ti nešto od tog što si sad meni rekla i na promociji, tako da mislim da je nekako to bilo logično da jednom njegova vjerna čitateljica iz Zagreba i kaže nešto lijepo o romanu koji me oduševio. Nije lako pisati jedan roman koji nije fikcija, nego koji je doista stvaran dio naše povijesti. Dakle, povijesti koja je zadužila antifašizam kao takav i ljudi u kojim se govori o Jasminovom romanu, transponirani u bilo koje područje naše regije, taj antifašizam je zadužio nas sve skupa zajedno i u tom smislu mislim da je njegova odgovornost bila veća, da nije se smio baviti fikcijom, nego je roman bio baziran na bolnim, ali istinitim činjenicama. I govori cijelo vrijeme svakom novom naraštaju o tom koliko je antifašizam bitan, mislim da to govori i o njegovom političkom usmjerenju, dakle jednog modernog političara, jednog političara koji doista jest socijalista srcem, dušom i tijelom i koji razumije problem malog čovjeka. Tako da, kako god da me pitate kome ide moj glas ide Jasminu kao jednoj ispravnoj, dobroj, plemenitoj osobi, kao čovjeku koji zna, kao čovjeku koji želi u svakom pogledu, bez obzira da li se radi o Jasminu kao političaru ili o Jasminu kao književniku ili o Jasminu kao prijatelju. Da li biste Slanu zemlju postavili na pozorišne daske? Jeste li razmišljali o tome? Pa vrlo teško, mislim da bi to bolje možda išlo na filmsko platno. Makar ne mogu reći da se to ne bi moglo postaviti u kazalište, da pače, svaki medij nosi nešto svoje. Međutim, Jasmin piše vrlo vizualno jako. Kazalište nosi jedan drugi senzibilitet, ipak temeljen više na dramskoj riječi. Dakle, oni dijelovi njegovih romana, svih koji se tiču više opisivanja krajolika i tako dalje, mislim da ipak podliježu kameri lakše, ali to ne znači da se neće bilo kod njegovih romana naći na kazališnim daskama u mojoj režiji. Nije isključeno. Mislim, uvijek postoje nekakve varijante, nekakvi dogovori, nekakvi pregovori, međutim, Jasmin je trenutačno dosta zauzet sa svojim obavezama u gradu, a ja ovdje, ali vjerujem da će se prostor naći sa obje strane, želja postoji, vremena nadam se da će biti, tako da vjerujem da ćemo to moći realizirati. Evo i sami ste rekli da ste vrlo zauzeti, kratko da nam kažete šta je sada aktivno u vašem životu, na čemu se radi? Pa gledajte, uvijek je nezahvalno ovako unaprijed govoriti, nekako sljedeći period mi je popunjen osim mojim obavezama na Hrvatskoj radioteleviziji gdje radim na sinhronizaciji sa režijima više po dječjim teatrima, dakle tu su dogovori sa Zagrebačkim kazalištem Lutaka, sa Gradskim kazalištem Trešnja, sa Hrvatskim narodnim kazalištem u Zagrebu, napokon i eto to me strašno veseli i kazalište Žar ptice, dakle to su teatri gdje sam ja već zapravo gotovo stalni suradnik. Čeka me još jedan interesantan projekt, ali o njemu još
bi se trebalo malo, malo pričekati, još je to nešto u pregovorima. Evo, dakle, to su Hrvatsko narodno kazalište, Zagrebačko kazalište Lutaka, Gradsko kazalište Trešnja i Gradsko kazalište Žar ptica. Mislim da je to za godinu dana i više nego dovoljno. Hoćete li u tom gustom rasporedu naći vremena i posjetiti grad Soli malo? Pa, vjerujem da hoću. Kad me Jasen pozove, ja se uvijek rado odazovem. Evo, vjerujem i nadam se i veselim se svakoj njegovoj pobjedi, svakom njegovom izazovu, svakom njegovom novom angažmanu. Velim, nas dvoje smo se prepoznali na više nekakvih nivoa. Pa Jasmina voli cijela moja obitelj, tako da ono, obitelj Broz je uvijek na strani Jasmina i Mamovića. Mislim da njegovi uspjesi nešto znače i za vaš grad doista. A eto, vjerujem da će i svi oni koji će trebati odlučivati o nekakvim njegovim budućim mogućim angažmanima znati prepoznati nekoga ko može voditi sa svake pozicije uspješno. Mislim, vrlo je jednostavno. Dođeš u grad Tuzlu pa pogledaš kako Tuzla izgleda i funkcionira, onda znaš ko je na čelu tog grada, ko je većim dijelom zaslužan za Tuzlu danas i znaš da li takvog čovjeka želiš na nekim drugim funkcijama još, jer znaš da možeš od njega očekivati puno. Od Jasmina se, mislim, još doista jako puno može očekivati. Evo, za kraj našeg razgovora, možda neka poruka Tuzlacima koji vas jako voli. Pa ne znam, što bi, ko prvo idete u kazalište, ali mislim da tuzlanska publika doista u velikom broju prati predstave Narodnog pozorišta i tuzlanska publika je sjajna publika. Ono što je mene oduševilo, to je da ima jako puno mlade publike. Kod nas, evo, situacija je dobra, nije loša, uvijek može biti bolja, ali ja sam čovjek od teatra, dakle moja poruka može biti jedino vezana za teatar, dakle pratite kazališne predstave, pratite događanja u Tuzli, čuvajte svoj grad i eto. Hvala vam na izdvojenom vremenu. Hvala vama.